došli u drugi dio kvantitativne versifikacije, odnosno metrike stiha. Moje ime je Matija Zorić, po struci sam profesor latinskog jezika i rimske književnosti i grčkog jezika i književnosti. U prvome dijelu objasnili smo što je to metrika stiha, odnosno što su kvantitativne versifikacije u grčkoj i rimskoj književnosti, a danas ćemo u ovom drugom dijelu dati pravila kako možemo odrediti koji slog je u kojoj riječi dug ili kratak po prirodi ili po položaju. Postoji mnoštvo pravila po kojima se vrlo precizno određuje koji slog je dug, a koji kratak, odnosno koji vokal je u nekoj riječi dug ili kratak. Međutim, deseci i deseci tih pravila djeluju prilično obeshrabrujuće na svakoga tko pokušava naučiti pravila metrike stiha, pa je potrebno reducirati ta pravila u što većoj mjeri. Mi ćemo danas u ovom setu pravila vidjeti da su zapravo za vrlo precizno i vrlo kvalitetno određivanje metrike nekoga stiha dovoljno zapravo samo dva seta pravila, od kojih je jedno pravilo o tome kakav je po prirodi neki vokal, odnosno neki slog čiji je on sastavni dio. Dakle, je li neki vokal u nekoj riječi dug ili kratak po svojoj prirodi, i postoji drugi set pravila kojeg obično zovem korektivnim setom pravila, koji kaže mora li se taj slog, bez obzira na to kakav je po prirodi, odnosno kakav je vokal u njemu po prirodi, skratiti ili produljiti zato što je pisac manipulirao redoslijedom riječi. I vidjet ćemo da je taj drugi set pravila zapravo jači od ovoga prvoga seta po prirodi. Dakle, krenimo s pravilima. Prvi set pravila kaže slog je po prirodi dug ili kratak ako je u njemu dug ili kratak vokal. Vokal se još hrvatskim terminom zove samoglasnik. Kako mi možemo znati duljine i kraćine vokala po prirodi u nekoj riječi? Postoje tri načina na koja možemo znati prirodnu duljinu ili kraćinu nekoga vokala u latinskom jeziku. Pa ćemo to bilježiti kao mogućnost pod A. Dakle, prvo i osnovno, mi poznajemo nešto latinske gramatike, naravno ako već učimo latinski jezik, pa znamo da su neki gramatički afiksi, odnosno morfemi, ili kako ih popularno zovemo nastavcima, da su neki nastavci sazdani od dugih ili kratkih vokala. Recimo, mi znamo u gramatici dakle, da je, recimo, nominativ množine srednjega roda uvijek s kratkim nastavkom a. Tako znamo da je, recimo, u riječi templa ovaj a kratak. I tu zaista nema greške. Dakle, ovo su neke univerzalije grčkog i latinskog jezika koje smatramo i pravim europskim nasljeđem, dakle taj kratak a. Ili recimo, ako imamo primjer doktoribus dativ ili ablativ množine imenice doktor, doktoris maskulinum, mi onda znamo da je u nastavku ibus ovaj i kratak, zato što jednostavno to znamo iz gramatike koju smo učili. Drugi način se odnosi na korijen ili osnovu riječi,
Primjerice u riječi templa to bi bio temple, u riječi doktoribus to bi bio doktor. Dakle, mi tu ne možemo znati kakve su duljine unutar osnove, a pogotovo unutar korijena neke riječi i tu nam jako puno može pomoći riječnik. Primjerice, dakle stavit ćemo po riječniku. Primjerice, glagol duko-dukere. Glagol duko ima osnovu duk, to je ujedno i njegov korijen, će u riječniku imati ovakvu jednu oznaku koja upućuje na to da je u njegovoj osnovi, odnosno u njegovoj jezgri ili korijenu kratko. To je naravno pravilo primjenjivo, odnosno taj postupak je primjenjiv ako nam je pri ruci riječnik, a kao svakom dobrom filologu, naravno da nam je riječnik uvijek pri ruci. Treći način kako možemo utvrditi prirodnu duljinu ili kraćinu nekoga sloga je po naglasku. Dakle, ukoliko dobro znamo naglaske u nekim latinskim riječima, nadam se da je u tom smislu latinski već svima koji ga uče barem jednu godinu ušao u uho, onda nije nikakav problem odrediti duljine nekih slogova u riječi. Recimo, mi znamo pravilo naglašavanja latinskih riječi koje kaže da kod više složnih riječi, dakle koje imaju 3 ili više slogova, naglasak uvijek stoji na drugom slogu od kraja, ukoliko je taj slog dug. Međutim, ukoliko on nije dug, nego je kratak, on ne može nositi naglasak i naglasak se automatski pomiče na treći slog od kraja. Primjerice, mi znamo da je u latinskom jeziku u riječi fructibus naglasak na u. To znači sljedeća stvar. Drugi slog od kraja, ovaj i, nije mogao ponijeti naglasak zato što nije dug. I to automatski znači da je kratak. To će vrlo često korelirati s onim što znamo iz gramatike, odnosno o duljini gramatičkih afiksa. Recimo u prilogu konstante, već u izgovoru primjećujemo da mu naglasak stoji na ovome a, to je drugi slog od kraja, i on je evidentno dug jer nosi naglasak. Da on nije dug, dakle kad ne bi bio dug, nego kratak, naglasak na njemu ne bi mogao stajati i po pravilu naglašavanja morao bi stajati na trećem od kraja. Dakle, u tom smislu naše poznavanje naglasaka u latinskim riječima koje nam je već ušlo u uho može nam jako puno pomoći pri određivanju duljine nekih slogova u riječi. E sad, ona važnija stvar, dakle, to je korektivni set pravila pod 2, dakle, slog po položaju. Pa ćemo zapisati ovako. Slog se po položaju skraćuje. Naravno, kad kažemo slog, onda mislimo na vokal u njemu. Dakle, se po položaju skraćuje ako iza vokala slijedi još jedan vokal. To možemo schematski prikazati ovako. Dakle, dva vokala, i ako su jedan do drugoga, onda vokal koji je prethodni, koji je prvi, koji je s lijeve strane, mora biti kratak. To se pravilo još na latinskome zove vocalis ante vocalem brevis, što znači vokal ispred vokala je uvijek kratak. Možemo ovdje dodati primjer, recimo
nominativ množine od mare maris neutrum, to je more na latinskom. I sad zanima nas duljina ovoga a. To je vokal ispred vokala i on mora biti nedvojbeno kratak. A suprotno od ovoga, dakle, slog se po položaju dulji. Ako, naravno vokal u tom slogu se dulji, ako iza vokala slijedi, odnosno slijede dva ili više konsonanata, odnosno suglasnika. To pravilo schematski možemo prikazati ovako. Ako vokal bilježimo oznakom B, a konsonante bilježimo oznakom C, onda u kombinaciji vokal, konsonant, konsonant mora ovaj vokal biti produljen. Isto ovo pravilo vrijedit će i u situaciji ako jedna riječ završava na jedan konsonant, a druga riječ počinje na konsonant, dakle, onda će to pravilo isto vrijediti i ono su upravo rimski pisci jako puno koristili da manipuliraju duljinom toga zadnjega sloga u svakoj riječi. E sad, ukoliko jedna riječ završava vokalom, a druga riječ počinje sa dva ili više konsonanata, ovo pravilo može, ali vrlo često ne mora vrijediti, dakle, u tom slučaju nije obavezno. Prema tome, u ove prve dvije situacije vokal se svakako dulji, a u ovoj može, ali i ne mora. Recimo, ako imamo riječ koja završava na s, evo recimo fructus, kadit, plod pada. Jedna riječ završava na jedan konsonant, druga počinje na drugi konsonant, što čini poziciju ovoga u idealnom za duljenje. Dakle, u toj situaciji ovaj u mora biti dug, bez obzira kakav je on bio po prirodi, dakle, ovo pravilo nadjačava sve. E sad, ukoliko imamo situaciju mihi tres, meni tri, maknut ću ovaj crte da vas ne bude, dakle mihi tres, meni tri, u tom slučaju su oba konsonanta u drugoj riječi, ovaj i se ne mora duljiti, on može ostati kratak. Ono što je još jako važno u ovim pravilima naučiti, to su hijati, odnosno zjevanja vokala, pa ćemo napisati taj pojam i važno ga istaknuti. Hijat ili zjev vokala događa se najčešće kad jedna riječ završava na vokal, a druga počinje vokalom, pa si to zapišite. Te kombinacije latinski i starogrčki jezik ne podnose, dakle to su najčešće kombinacije ea, ae, to latinski i grčki smatraju zjevom vokala i to nikako ne želimo, upravo u tome i jest ljepota grčkog i latinskog što ne trpe zjev vokala i to se rješava tako da se iz čitanja i iz sheme potpuno izbaci posljednji vokal prve riječi. Pa si to zapišite, dakle, zjev vokala nastaje kad jedna riječ završava vokalom, a druga počinje vokalom i u tom slučaju se iz čitanja i iz sheme elidiraju ili izbacuju vokali s kraja prve riječi. Primjerice, casa ad.
Kasa ad je zjevanje vokala a. I to se ne može tolerirati u latinskom i grčkom jeziku. U grčkom jeziku to je pisac već učinio za nas, međutim u latinskom jeziku to svakako moramo učiniti sami, izbacujući iz sheme i iz čitanja a s kraja riječi kasa. I onda se ovakva kombinacija neće čitati kasa ad, nego kasad. Dakle, kasad je zjevanje, a kasad je elizijom ili izbacivanjem razriješen zjev vokala. Dakle, ovaj a za nas ne postoji ni u čitanju, niti u shemi. Ili recimo u kombinaciji kasa, kasa i ta, to je zjevanje vokala. Isto tako treba a iz prethodne riječi izbaciti i ovo pročitati kasita, odnosno kasita. Ono što još treba zapisati svakako, dakle, iznimka je oblik glagola biti es ili est, najčešće est. Jedino u tom slučaju se ne izbacuje zadnji vokal prve riječi, nego e iz glagola est. Dakle, zapišite iznimka. Recimo u kombinaciji kasa, est, neće se izbacivati a iz kasa, nego e iz est i čitat će se kasast. Još jednu iznimku moramo napomenuti koja je jako važna vezana za ova prva dva seta pravila, odnosno za drugi set pravila prije svega, da su dvoglasi, dakle ai i oi, odnosno a, e i o, e, vrlo otporni na bilo kakvo pokraćivanje i da najčešće se uspijevaju oduprijeti pravilima pokraćivanja. Pozivam vas da pogledate i treći dio metrike stiha u kojemu ćemo zajedno vježbati na nekoliko prvih stihova Vergilijeve Eneide, izrađujući shemu heksametra. Hvala vam na pažnji.